Dobrodošli u prvu epizodu podcasta Srednje škole Duge Rese. S vama je danas Benjamin Vrezović, a vi ćete slušati Helenu Furdek i Anamariju Ami Podrebarac, koja se bavi problematikom umjetne inteligencije. Danas je tu s nama naš gost Anamarija Podrebarac i najbolje će se ona sama predstaviti. Hvala Helena. Anamarija Podrebarac, molim vas zovite me Ami, svi me tako zovu. Moram reći hvala što ste me pozvali, jako sam uzbuđena što sam ovdje, pošto sam išla ipak ovdje u školu, imam jako lijepa sjećanja, zapravo najbolja sjećanja svoju srednju školu. Pa ukratko meni, završila sam prvo filozofiju i povijest umjetnosti, nakon toga odlazim, to je sve bilo u Rijeci, odmah da kažem, onda upisujem Akademiju primijenjenih umjetnosti i gdje zapravo se orijentiram znači na vizualni, to se zove kao vizualne komunikacije, ali ukratko to je samo bio jako fancy naziv za grafički dizajn. Da. Gdje se zapravo specijaliziram isključivo za web tehnologije. Oduvijek mene uvijek jako zanimalo kodiranje, programiranje, a paralelno s tim sam jako bila aktivna u fotografiji. I nekako je fotografija bilo nešto što mi je uvijek bila konstanta u mom umjetničkom radu. I nakon toga odlučujem, znači nakon što sam diplomirala, odlučujem da se želim orijentirati više na suvremenu umjetnost i na ipak digitalne medije. I nalazim u Londonu master studij za koji dobijam stipendiju i upisujem 2017. godine i tamo se orijentiram potpuno znači, na kreativno kodiranje i tako počinje zapravo moje jako uzbudljivo putovanje ka umjetnoj inteligenciji. Koja je vaša sad trenutna okupacija ili baš zanimanje koje se, glavno zanimanje koje se okupirate s obzirom na vaš smjer? Znači ja trenutno radim na fakultetu, znači University of Arts London, koji ima 6 koleđa. Ja sam završila igrom prilika na London College of Fashion, kao što se može vidjeti. Aha, da, primijetila sam, da. I tamo radim kao specijalist, tehničar baš za digitalne medije i predajem isto web tehnologije. Neko vrijeme sam predavala InDesign, treba od nekud početi. Tu da zapravo krećem znači, na kreativno kodiranje i trenutno baš pišem kurikulum znači, za kreativne alate umjetne inteligencije. Da, znači, pročitala sam vašu reportažu ili članak, što je bilo, ne sjećam se točno, da ste u izložbi koristili umjetnu inteligenciju kako bi sklopili nekako zvuk za potres ili proizveli. Da. Sad mene zanima kakav je bio to proces i kako je to zapravo izgledalo i mislim, sumnjam da jel ima potres uopće ikakvog zvuka, pa sad me zanima kako je to sve izgledalo i kako ste to sve napravili. Jako dobro pitanje, potres nema zvuk. Mislim, kada dođe do potresa mi zapravo čujemo znači kako se zgrade tresu. Da, kako je, znači, okolina uglavnom. Tako je. Što je, znači, potres je zapravo jedna jako niska frekvencija koju zapravo jedino na cijeloj ovoj planeti čuju kitovi. Znači, jedino... To nisam znala. Da, kako sam išla u taj rad, sve sam istražila i zapravo jako je zanimljivo jer je potres bi bio kao jedan od najdrevnijih zvukova na ovom planetu. Da, naravno. I zanimljivo je vidjeti kako kitovi koji su duboko u oceanu zapravo čuju prije nego što se dogodi. Da. Zato je potrese zapravo teško predvidjeti. Ali sada tu ulazi tehnologija koju danas imamo, gdje zapravo taj veliki grozan potres što se dogodio 2020. prvo u Zagrebu pa Petrinja. Ja sam tada bila u Karlovcu. Meni ni malo nije bilo ugodno i mene je dosta potreslo to cijelo iskustvo ali je stvar bila u tome gdje sam ja onda odlučila koji svaki umjetnik, pa idem ja nešto napraviti od toga, od tog straha. Da. I ipak, kažem, i našla sam, znači, postoji
postoji način, napravila sam znači algoritam, dizajnirala sam algoritam koji je zapravo bilo cijelo vrijeme zapravo mapiranje Richterove ljestvice. Znači bavimo se znači samo brojem Richterove ljestvice. Međutim, to nije bilo dovoljno podataka. I ja ulazim, znači ja još sljedećih godinu dana sam odlučila mapirati, više zapravo godinu i pol, odlučujem mapirati sve potrese koji se događaju dnevno na planeti. Jako ih je puno. Samo ih ne osjetimo jer su niži. Ali ja sam to sada mapirala i na kraju ih je bilo izmapirano oko 2000. Tako je nešto izašlo. Da. I ja sada preko umjetne inteligencije spajam sa tim programom za zvuk koji se zove Orca. Koji koristim, moram isto reći, znači to je sve programirano u Python programskom jeziku. Da. Koji je zapravo najfleksibilniji ako radite s umjetnom inteligencijom. I ja znači koristim Orku kao da konvertira podatke umjetne inteligencije u zvuk. I onda dobijemo, očito to je sve sintetički zvuk, to nije pravi zvuk potresa, ali kao nekakav multidisciplinarni umjetnik kakav jesam, to su sve nekakvi, znači to je bio više eksperiment. I na kraju je to ispalo, to je zapravo, nazvala sam ju Sezmička simfonija. Da, znam, pročitala sam. Tako je. I zapravo zašto simfonija? Jer se u jednom momentu, to je sve bilo, to je bio kao proces skladanja, da se razumijemo, nemam nikakvog formalnog obrazovanja u glazbi. Ne znam čitati note, ne znam ništa, ali dobro čitam kod. Da. Tako da je zapravo bilo zanimljivo taj proces kao skladanja kroz kod. Vi ste išli u ovu srednju školu. Da. Kako vam je bilo, mislim, ne morate sad sve detaljno reći, ali baš onako mišljenje o ovoj školi, je li zapravo korisno ili dobar smjer, dobra škola za danje školovanje, ići na faks i... Apsolutno da je. Dobro, ja sad govorim iz osobnog iskustva. Ja sam znala oduvijek da želim biti u nekakvom kreativnom polju i umjetnosti. Naravno, bilo je uvijek tu i predrasuda, pa kako ćeš u Dugaresu, bilo je kao, šta je zapravo, da li je zbilja bitno. Bitno je ono što želiš naučiti i kako ćeš iskoristiti resurse. Da, bitno je da imate inicijativu tako neku je, u životu. kao i sa svime u životu. Ja ne mogu, meni su 4 godine ovdje bile najbolje godine. Zbilja obožavala sam ovu srednju školu do te razine da kad nismo imali, ne znam, još uvijek imate one lude predsvete. Da, imali smo u prvoj godini lude predsvete, imali smo ih 3 puta tjedno ili tako nešto. 3 puta tjedno. Ali mi smo imali, dobro, ja sam imala super ekipu, mi smo baš bili nabrijani kreativci, mi smo znali dane lijepo. Kad i nemamo predsat, dolazimo na predsat. Sjednemo na kavu i da. Evo, mislim da to pokazuje koliko sam zapravo voljela dolaziti ovdje. To je odlično. Ovdje baš nije tako jer je miješano više kao po razredima, nisu svi baš umjetnici, ajmo reći. Tu i tamo nas ima. A dobro, ni kod mene nije bilo svih umjetnika. A dobro, da, okej. S obzirom na umjetnu inteligenciju i grafički dizajn, ili možete reći kako vi mislite kako bi izgledala budućnost grafičkog dizajna, to je tog specifičnog smjera, s obzirom da danas umjetna inteligencija može možda preuzeti tu ulogu? Da, dobro pitanje. To se dosta provlači, to pitanje da će grafički dizajneri, mislim ne samo grafički dizajneri, i umjetnici onako digitalni umjetnici ostati bez posla. Da. Sad postoje 2 struje. Jedna struja koja kaže da umjetna inteligencija je budućnost koja će kompletno transformirati svijet i spasiti nas od ne znam čega, od rada. Da. A opet problem je taj što umjetna inteligencija automatizira taj kreativni proces. Proces nastanka i kada radimo na nečemu, pogotovo umjetnik ili dizajner, taj proces je jako važan zapravo jer ti kroz taj proces kao umjetnik ti zapravo učiš, ti sebe pozicioniraš, ti razvijaš svoj vizualni jezik. Da. I znaš gdje želiš ići, otvaraju ti se ideje i eksperimentiraš. Sad je problem kada danas ti alati umjetne inteligencije su prvo sve jako brzo.
samo klikneš. Sve brzo, jako je uzbudljivo. Dobiješ hrpu rezultata instantno. Da. Moji kolege i ja to zovemo fast food umjetnost. Da. Šta je loše. Je. Zato što te oduzimati znači taj proces. Nije zdrava. Nije Naravno. zdrava hrana. To je ne. kao da svaki dan jedeš u McDonald'su. Da, super fino je, jeftino je, ali svaki dan nije dobro za zdravlje. Ne doprinosi uglavnom. A imaš drugu struju, ja sam dio te struje, gdje se zapravo, kada malo uđeš dublje u te procese umjetne inteligencije, Da. to je sve samo statistika. I ima jako puno matematike. I zato se ljudima baš ne da s tim raditi. Da, više to, je li to više kao neko programiranje i pripremanje programa ili... Da, mada i to je sada automatizirano. Ali ti je u suštini, u temelju, to je samo statistika. To nema veze sa ikakvim kreativnim procesom. To zapravo glumi da izgleda kao jedan kreativni proces. A zapravo je samo... To ti je zapravo samo ponavljanje. Sada, a budućnost, ovaj dio kad kažu hoćemo li biti zamijenjeni, to je jedan vrlo korporativni način razmišljanja. Nešto što je kapitalizam postavio, gdje nas postavlja zapravo nas čovjeka da se natječemo sa strojem. Da. I to je jedna vrlo, to je dosta stara ideja, to je kapitalizam postavio i to je tako. Međutim, postoji ta druga struja gdje zapravo se može gledati na umjetnu inteligenciju kao kolaboratora, kao partnera, kao nekoga ko će ti pomoći u procesu. To je više onako korisno što zapravo može doprinositi umjetniku za, ajmo reći, ne da umjesto njega radi, nego da više ubrza postupak s obzirom da, na primjer, kada umjetnik radi svoj rad na tabletu, onda mora to do nekog roka napraviti kako bi dobro zaradio, ajmo reći, ako me razumijete. Da. Ono za što je dobro je kako ja predajem umjetnu inteligenciju svojim studentima koji su jednom kad otkriju te alate, postoji taj problem jer su kompletno onda fiksirani da mogu sa tim svim napraviti završni rad. To je veliki problem. I to nikuda ne vodi. Da. Ali ono za što može biti dobro je da ti u jednom, doslovno u par sekundi dobiješ hrpu skica. Da. Znači, to je super. Ali, na tebi je, ako imaš ideju, koncept, na tebi je da te možda malo inspirira, da dobiješ ideju i da nastaviš dalje raditi. Da, to je to. Znači, to bi bila kolaboracija. Ja to više gledam kao tipa da ja sad generiram neke slike, neke primjere, neke crteže na nekoj aplikaciji umjetne inteligencije. Ja ne bi nikako koristila to kao u svojim crtežima da ja to doslovce sad precrtavam. Ako bi ja to koristila, ja bi to koristila više da imam neku inspiraciju, da neku motivaciju mi daje, da vidim što bi ja to mogla napraviti, koje su mi opcije, ali nikako, nipošto ne bi koristila tako nešto onako da kopiram baš, nego za inspiraciju više. Tako je, tu sada dolazimo do nečega što se zove umjetnički integritet. Da. Da, i to je zapravo, ovo sve što si opisala, zapravo je definicija toga. Nećeš zapravo, to na kraju je tvoje djelo i tvoj trud. Da. I ne želiš da to bude automatizirano. I dalje želiš da je tvoje. To sam sama primijetila, vidim tipa na internetu mi dođe objava neke tradicionalne slike, neko je naslikao sliku, to ima oko nekih 200-tinjak pregleda, onda pogledaš neku umjetnu inteligenciju, rad umjetne inteligencije i vidim da ima onako oko, ajmo reći, nešto manje od 1 000 000. To mi je bome onako... Znači, to je sad trenutno hype. Trend. Trend je, a sad ovisi koliko će to trajati. Mislim, neki to baš znaju iskorištavati za svoj račun i prodavati za novce, jer postoji cijeli market. Da. Naravno, mislim, dobro, ti si možda premlada, ali je kad se dogodila, znači kad je došlo do, kad se razvila digitalna fotografija, da. Sličan je problem bio. Znači, gdje su pravi fotografi, znači koji su radili analogno na film, razvijali, koji su odjednom se jako prestrašili digitalne fotografije, jer je sad odjednom, jako je brzo, automatizirano je.
I znači što je zapravo, jako me zapravo podsjeća sada na ovo što se događa sa umjetnom inteligencijom. Zato što, čak i što, mislim, svi danas koristimo, mislim, digitalni fotoaparati su svuda oko nas, na kameri, na satu pametnom, znaš ono, ali stvar je u tome što je, to se smirilo u jednom momentu, to se sve stišalo i dalje moraš naučiti koji su principi iza fotografije. Sada, kad odlazimo od umjetne inteligencije, ovoga što si rekla sa pregledima na internetu, problem je taj što se jako se guraju sada ti radovi umjetne inteligencije kako bi se zapravo profitiralo. Jer ti moraš platiti te alate. I ti algoritmi zapravo namjerno guraju. To što je nešto vidljivo, ima puno lajkova, ne govori ništa o kvaliteti. Naravno, da, to ja sama mislim jer htjela sam reći da, na primjer, iskustvo čovjeka kada radi svoj rad, na primjer, evo, slika ili crta, je kao neka prepreka, mislim ne prepreka, nego trudište uglavnom. I dok ti crtaš ili slikaš, ti zapravo eksperimentiraš sam sa svojim iskustvom, sa svojim znanjem i to te nekako oblikuje kao osobu, ajmo reći. Naravno, i kao umjetnika. Da. Tako je. I koliko god da u momentu možda kreiranje te slike bude teško, na kraju si puno sretniji i puno si više zadovoljan i želiš svima to pokazati, naravno. Zato se i objavljuje i traži za feedback. To ne bi mogla reći tako za generiranje slika na tim aplikacijama i programima umjetne inteligencije, jer ti si, ajmo reći, zadovoljan jer wow, to je lijepo kada na kraju to se generira ta slika, ali nekako se ne slavi ničiji trud. Nisi onako opušten, zadovoljan, ajmo reći. Nisi radio, nisi se umorio. Nisi radio. Ima jedan moment kada izađe jako uzbudljivo, ali onda dugoročno, kao da fali nešto. Jako je onako isprazno. Tipa, na primjer, ja sam dosta vidjela primjere koji su izvučeni od jednog starog umjetnika Frank Frazetta, ako znate za njega. Da, on je meni jedan od najdražih umjetnika i vidim da dosta se primjenjuje njegovi kao radovi u... Njegov stil. Stil, da. I još uvijek nekako kada se uspoređuju njegovi radovi i radovi koji su po njegovom stilu napravljeni u umjetnoj inteligenciji, još uvijek bi rekla da su njegovi radovi puno bolji, iako je ovo napravljeno sa računalom, kak ti pravilnije, ali nije nekako, nema života još uvijek se vidi da nema nekakvog, naravno, nije živo. Ni ne može imati. Da. Ne može imati. To su samo, svi ti generirani modeli prate nekakve obrasce, ali to je kao kada naučiš papigu da priča. Da li papiga doista razumije jezik? Da, samo ponavlja. To je to. Da, upravo ste, dobro ste to rekli. Mi zapravo, internet kao takav je zapravo reprodukcija. Da. Ili kopije. Da, to je to. I onda se samo radovi nemaju više, kako sam rekla, nemaju više života i neke... Ne. Da, nije uzbuđujuće više toliko. I tu smo sada mi ljudi koji bi mogli iskoristiti možda umjetnu inteligenciju da stvorimo nešto novo i originalno. Da. Kako ste rekli da se treba koristiti umjetna inteligencija kao neki pomoćni alat više čovjeku, nego da baš cjelovito se sada zamjenjuje čovjekova ruka sa tim. Tako je. Što vi imate za reći za buduće umjetnike i da, to? Da nastave raditi kao analogno, s rukama. I da nastave zapravo i dalje istraživati i čitati. Da. Mislim da je taj dio znati nešto napraviti. To je u ljudskoj prirodi, da.
Vjeruj mi kuda idemo, zapravo sam dosta zabrinuta ako neko ko radi u edukaciji sa mladim ljudima. Da. Ono što bi ja zapravo dala savjet, super su svi ti alati, ali na kraju dana moraš znati isto tako ovisiti o sebi. Da. I moraš znati moraš biti samostalan. Tako je. A ovi alati nas mogu dovesti do nečega, ali sada koliko će nas osloboditi, zamijeniti, bez brige neće se dogoditi. Da, u članku sam kao pročitala da ste vi rekli da nas na taj način neće zamijeniti umjetna inteligencija i ovo mi je bio baš do sad dobar odgovor zašto se to neće dogoditi. Hvala. Hvala vama.